Medicinski fakultet Sveučilišta u Mostaru je u biti jedna moderna i respektabilna visokoškolska ustanova koja je do sada iznjedrila 725 diplomiranih liječnika i od tog broja oko 300 liječnika je uposleno u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru koja je najveća nastavna baza Medicinskog fakulteta i te dvije ustanove su, ja bih rekao, jedna cjelina. To su biti dvije najvažnije zdravstvene ustanove u Hercegovini i one su temelj opstojnosti, ja bih rekao, zalog budućnosti zdravstva u Hercegovini i u Bosni i Hercegovini, ali posebno u hercegovačkom kraju. I ja doista vjerujem da i jedna i druga ustanova imaju svijetlu budućnost pred sobom. Ja sam povijest ovog fakulteta, dakle tako je počelo. Na početku je bilo i nama koji smo radili na tome smiješno. Evo danas fakat imamo fakultet koji ima višestruki značaj za bolnicu. Dakle, osim što mi živimo praktično u simbiozi fakultet i bolnica, ja ću vam samo reći nekoliko podataka i mislim da ne treba ništa više. Kad smo formirali fakultet, imali smo kliničku bolnicu osnivanje, jer nismo imali ni jednog nastavnika. Danas u našoj bolnici je preko 150 profesora. Mi smo u našu bolnicu zaposlili samo u našu bolnicu preko 300 doktora koji su ovdje završili fakultet. Od toga je 36 njih akademskih građana. Jedan od njih je, na primjer, naš dekan, drugi je dekan farmaceutskog fakulteta i tako dalje. Prema tome, o značaju fakulteta mislim da stvarno ne treba govoriti. Mi smo ponosni da imamo naše sveučilište u Mostaru, jedino javno gdje se nastava održava na hrvatskom jeziku. Jednako tako da imamo danas prigodu 25 godina nakon sjetiti se kako je bilo mudro donijeti odluke i osnovati medicinski fakultet unutar sveučilišne kuće u Mostaru. To je znak da smo spremni prepoznati vrijeme ispred sebe, osigurati da imamo svoje kadrove koji će se obratiti ovdje, koji će danas izgraditi najviše standarde kad su u pitanju nastava i sve ono što prati nastavu jednog neobičnog, specifičnog fakulteta kakav jest medicinski fakultet. Na to možemo biti ponosni, ponosni na sve one koji su završili ovaj fakultet, koji su danas profesori, koji danas predvode svi aktivnosti, koji su danas dekan ovog fakulteta i svi uposlenici i naravno na sve one divne ljude koji nam svaki dan skrbe o našim životima.